Ovo je ptica, zapravo riječni vodomar. Ovako jede ribu, u ovakvoj rijeci. Ova rijeka teče do ovog ušća. Ovo ušće se ulijeva u ovaj ocean. Voda iz ovog oceana isparava u ove oblake. Ovi se oblaci pretvaraju u ovu kišu. Ova kiša pada na ovu šumu. U ovoj šumi raste ovo voće. Ovo voće beru ovi poljoprivrednici. Ovi ga poljoprivrednici šalju po cijelom svijetu da ga pojedu ovi ljudi. Ovi ljudi se umivaju vodom iz ove slavine. Ova slavina prati niz cijevi koje vode do ove rijeke. Ova je rijeka dom ovim insektima. Ovi insekti su večera za ovu ribu. Ova riba je večera za ovu pticu. Ovo je ptica, zapravo riječni vodomar.